Pandemija COVID-19 je srećom daleko iza nas, no mnogi se zasigurno još uvijek sjećaju nastave pa i rada na daljinu, dok ih neki još uvijek djelomično i prakticiraju. Istovremeno modernim generacijama studenata online i interaktivni pristup poučavanju normalna je stvar. 2022. godine pokrenut je i projekt Heal in One, kojim se nastoji unaprijediti ove metode u primijenjenim disciplinama poljoprivrednih znanosti. Svi smo mi svjesni da današnje generacije studenata koje dolaze su, mi to kažemo, Z generacije. Generacije koje nastavu face to face doživljavaju malo teže. To su generacije koje žele nove tehnologije, ICT uključen, da oni budu u fokusu znanja i mi kao nastavnici, odnosno profesori, moramo tom znati odgovoriti. Upravo je to cilj ovog projekta, znači dići kompetencije nastavnika, preraditi naše dosadašnje kurikulume, dizajnirati ih tako da nastava bude atraktivna svakom studentu. U okviru projekta razrađeno je 225 metoda koje se koriste u virtualnom i hibridnom okruženju i kojima su u fokusu metode aktivnog i interaktivnog učenja i poučavanja, kao i sami studenti. Razmišljalo se i o tome kako informacijske i komunikacijske tehnologije primijeniti u praktičnoj i laboratorijskoj nastavi, a izrađen je i kurikulum i priručnik. Mi imamo praktično već priručnik pripremljen u kome se nalaze smjernice za nastavnike koji treba da to primjenjuju kao rezultat projekta, a također se istovremeno i pripremaju nastavnice za promjenu svojih silabusa, odnosno predmeta i kurikuluma u usklađivanje sa primjenom tih metoda koje su veoma bitne zaista za aktiviranje, motivaciju studenata, za njihovo sticanje njihovih kompetencija i stručnih i kompetencija za 21. vijek naročito. Na Osječkom fakultetu agrobiotehničkih znanosti ističu i kako je u tijeku izrada strategije fakulteta za idućih 5 godina, a koja obuhvaća i razvoj upravo ovakvih modernih metoda poučavanja uz korištenje tehnologije u nastavnoj djelatnosti. Kod strateških ciljeva, formiranje i implementacija novih znanstvenih metoda, metoda digitalnih tehnologija koje će se uključiti u učenje i poučavanje naših studenata na svim razinama sveučilišnih studija koje mi izvodimo od prediplomskih, diplomskih do sveučilišnih poslijediplomskih studija, doktorskog studija i specijalističkih studija, isto tako i uključivanje u programe cjeloživotnog obrazovanja koje djelatnici FAZOS-a izvode u 13 imamo tih programa. U Erasmus Plus projektu Heal in One uz FAZOS i Poljoprivredni fakultet u Zemunu, koji je nositelj projekta, sudjeluju i Trakijsko sveučilište iz Bugarske, Skopljansko sveučilište iz Makedonije te jedna privatna tvrtka koja je povjerena edukacija akademskog osoblja.